Večera od 3 slijeda za nešto manje od 30 eura. Da, dobro ste čuli, to je moguće na tjednu restorana i to je zapravo odlična prilika da istražite restorane ako ste u Zagrebu ili bilo gdje u Hrvatskoj i počastite se večerom priuštivog cjenika. Kad kažem priuštivog, mi smo platili ovu večeru 26 eura u 3 slijeda i sad ću vam reći što smo sve to jeli. Otišli smo u Kaptolsku klet, imali smo ponuđena 3 jelovnika, mesni, riblji i vege. Ja sam se odlučila na riblji i ja ne znam kako to, ja inače ribu ne volim, niti je jedem. A zapravo je konobar Stipe kriv zato što je rekao da je neobično jako fino. Kao predjelo jeo sam grdobinu, umak od škampa i zaista jako lijepo, fino se osjeti riba. Glavno jelo me nekako nije baš oduševilo, file od pastrve sa šparogama na leći, suho i nekako neslano i za deser čokoladni sufle gdje ćeš bolje od toga. Samo nije došao sa sladoledom već sa šlagom. Dobijete i piće dobrodošlice, ali plan je bio da idemo samo na večeru. Mi smo završili u gradu, u izlasku. Evo, kao što možete čuti, moje grlo se još uvijek oporavlja. Čekajući taksi, sve to što sam pojeo u restoranu je već ishlapilo i onda uvijek kebab spašava sve